Pa dakle, još prvi dan smo odmah dali vrlo jasnu izjavu da Grlić Radman treba otići. Mislim da je i SDP također najavio opoziv. Mi smo rekli da treba otići MOST. Ja se nadam da će se opozicija dogovoriti, da imamo naravno zajednički prijedlog i da ćemo ga svi potpisati za opoziv ministra Radmana. Koji je, evo, slučajno je zaboravio, previdio je, jer to tak čovjek previdi, ne? 2 milijuna eura, pa lako to previdjeti na računu, jel ti sjelo, nije sjelo, pa prijaviti. Dakle, s tim da tu se radi, evo, moramo reći, dakle, i to. Dakle, radi se o tome da nije prijavio, da je sakrio, niko ne razumije zašto, jer zapravo on zaista ima pravo dobivati dividendu od Agroproteinke u kojoj ima udio. Drugo je sad pitanje zašto Agroproteinka ima monopol u Hrvatskoj i kako dobiva poslove s državom. Ali da sad čak ne ulazimo u to. Međutim, nije on jedini. Mi još uvijek imamo nerješeno pitanje ministra Filipovića i zašto nije razriješio Barbarića. Ključno pitanje. Afera Plin za cent, ne da nema epilog, nije se pomakla milimetra od kad smo zatvorili ovdje izvanrednu sjednicu. Imamo pitanje Banožića. Pa to može biti ministar u vladi, bilo koje zemlje, da je jučer ta zemlja nastala. Da li taj Banožić može biti ministar u vladi? Nakon, za razliku od Grlić Radmana koji igra na velike uloge, ili Barbarića i ovih, on šibicari. On šibicari, uzima APN, grebe se za znanstveno zvanje dok je ministar i tako dalje. Ali to nisu ljudi koji su dostojni biti ministri u vladi. Tako da mislim da mi na opozicijskom sastanku moramo razgovarati